A slučaj Sević-Finci nije uvjet za kandidatski status Bosne i Hercegovine. Iako predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine pokušava nametnuti tu tezu, poručuju iz Parlamentarne komisije za europske integracije. Očita je sinhronizacija akcije HDZ-a Bosne i Hercegovine i zvaničnog Zagreba, iz kojeg ne prestaje ucjenjivati Bosnu i Hercegovinu blokadom europskog puta, a nakon hapšenja bivših pripadnika HVO-a u Orašju. Najnoviji slučaj istup je hrvatskog šefa diplomacije pred ministrima vanjskih poslova Europske unije o stanju u Bosni i Hercegovini nakon hapšenja. Ustvrdio je kako Hrvatska za politiku prema Bosni i Hercegovini ima podršku Europske unije. Politika Hrvatske prema Bosni i Hercegovini nakon slučaja Oraš je jednostavno rečeno politika je ucijena. Odmah nakon hapšenja osumnjičeni za ratne zločine iz Zagreba su počele stizati lijepo upakovane prijetnje o blokadi puta BiH ka Europskoj uniji. Sinhronizovano iste opomene došle su iz HDZ-a BiH i iz HNS-a. Prvi čovjek hrvatske diplomatije govorio je ministrima o potrebi navodne depolitizacije sudstva u našoj zemlji. Svaki zločin mora biti kažnjen, ali isto tako da pravosuđe mora biti oslobođeno od bilo kakvog pritiska i da se to ne koristi kako bi se zapravo odvratilo Bosni i Hercegovini od tog europskog i euroatlantskog puta. Hrvatska kao potpisnica Daytona mora znati da je BiH suverena država, poručuju iz Komisije za EU integracije. Potpisnici su u obavezi poštivanja tog sporazuma. Sve ono što je manifestirano sa hrvatske strane povodom toga je izraz nepoštivanja, omalovažavanja institucija, pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine. Napominje Genjaci da su hrvatski europarlamentarci uspjeli u rezoluciju ubaciti pojam federalizacije BiH, iako Europska komisija smatra da se radi o unutrašnjem pitanju naše zemlje, smatra da će Hrvatska na kraju imati štetu od odnosa prema Bosni i Hercegovini. Slično je Hrvatska pokušala i sa Srbijom, najavljujući blokadu europskog puta naših istočnih susjeda, ukoliko ne ukinu zakon o univerzalnoj nadležnosti nad djelima ratnih zločina u regiji. Tada su i poznavaoci prilika iz Zagreba govorili da Hrvatska nema takvu snagu i utjecaj u Briselu. Svaka zemlja želi moć, svaka zemlja kad misli da je ima, želi je pokazati i želi je iskoristiti kako bi dobila ono što inače ne može. Ali opasnost je u tome ako neka zemlja krivo procjeni koliko moći ima. Ako procjeni, na primjer, da ima daleko više moći nego što stvarno ima, onda zapravo se dogodi ovo što se dogodilo Sloveniji u odnosu na Hrvatsku i Hrvatskoj dva puta u odnosu na Srbiju, a to je da se mora na neki način ponižavajuće povući. Iskustvo dosta da govori da Hrvatska bez obzira i na sve najave i bez obzira na politizaciju dosta različitih tema, dosada je uvijek birala da ne blokira Bosnu i Hercegovinu. Uzimajući obzir iskustvo Slovenije i svu štetu koju je Sloveniji na međunarodnom planu i u okviru Europske unije blokiranje Hrvatske u onom periodu kada je to uradilo donijelo Sloveniji, nadamo se da će nakon takvog jednog promišljanja i nakon takvog jednog procesa Hrvatska zaključiti da joj se naravno ne isplati da blokira Bosnu i Hercegovinu i da nije ni u njenom interesu, ni u interesu BiH, a ni u interesu Europske unije. Sinhroniziranost Zagreba i hrvatskih političara u Bosni i Hercegovini je očita, navodi Genjac. Dok traju prijetnje o blokadi iz Zagreba, predsjednik BiH HDZ-a pokušava slučaj Sejdić-Finci vratiti među uvjete za kandidatski status naše zemlje. Sejdić-Finci nije uslov za kandidatski status Bosne i Hercegovine. Može se zaključiti da postoji koordinirana aktivnost da se pod egidom rješavanja hrvatskog pitanja uspostavi neki novi principi etničko-teritorijalni ili teritorijalizacije etničkog principa u Bosni i Hercegovini. U prevodu, i Zagreb i HDZ BiH rade sve kako bi stvorili plodno tlo za formiranje trećeg entiteta u Bosni i Hercegovini. U tom procesu uhapšeni bivši članovi HVO-a samo su primjer kojim se u stvari želi pokazati navodna ugroženost Hrvata u Bosni i Hercegovini. A iz Hrvatske na red su ponovo došli nešto niži i pomirljivi tonovi. U Bosni i Hercegovini je danas boravio hrvatski ministar obrane Damir Krstičević. Hrvatski premijer Andrej Plenković rekao je da njegov posjet predstavlja kontinuitet politike prema kojoj je Bosna i Hercegovina prioritet za Hrvatsku. Riječ je o kontinuitetu naše politike da je Bosna i Hercegovina prioritet za Hrvatsku, a suradnja na području obrane i sigurnosti u ovakvim kompleksnim okolnostima koje trenutno postoje u Hrvatskoj, u našem okruženju u Europi, mislim da je važan moment.